Zagrebu su se održale treće po redu Hrvatske svjetske igre koje su svečano otvorene na trgu Bana Jelačića. Igre je organizirao Hrvatski svjetski kongres i okupio oko 750 mladih ljudi hrvatskog podrijetla iz 25 zemalja koji su se natjecali u 13 sportova. Ovog ljeta u Zagrebu su se održale treće po redu Hrvatske svjetske igre. Igre su temeljni projekt Hrvatskog svjetskog kongresa, natjecanja na kojem sudjeluju Hrvati i njihovi potomci iz cijelog svijeta, predstavljajući državu u kojoj žive. Na igrama mogu sudjelovati Hrvati i sve osobe koje imaju hrvatske korijene, neovisno o državljanstvu, vjeroispovijesti, materinskom jeziku ili pripadnosti nekom savezu, organizaciji, udruzi ili klubu. Igre su se održale pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske dr. Ive Josipovića te u suorganizaciji i sponzorstvu Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, grada Zagreba, Hrvatske matice iseljenika te Hrvatskog olimpijskog odbora kao krovne sportske organizacije. Zajedno s nacionalnim sportskim savezima koji organiziraju sva sportska natjecanja za sudionike iz cijelog svijeta, Hrvatski olimpijski odbor je snažno podržao organizaciju igara. Igre nose ime Kroolimpijada i može se opisati kao olimpijske igre s hrvatskim predznakom. Sudjelovalo je oko 800 sportaša sudionika u raznim sportovima iz 25 zemalja. Glavni cilj igara povezivanje hrvatske mladeži iza cijelog svijeta kroz druženje u domovini, a sve za dobrobit i zajedništvo hrvatskog naroda. Igre predstavljaju most koji trajno povezuje hrvatsku mladost iz domovine i svijeta. Otvorene su svakome tko u svome srcu gaji i najmanji osjećaj ljubavi i pripadnosti prema hrvatskom narodu. Prije samog natjecanja sudionici trećih svjetskih igara morali su obaviti akreditiranje. Evo, nalazimo se ovdje u studentskom naselju Stjepan Radić gdje nam pristižu momčadi reprezentacije iz čitavog svijeta, 25 momčadi, 800 natjecatelja koji će se ovoga tjedna na Hrvatskim svjetskim igrama natjecati u 15 sportskih disciplina. Natjecatelji su iz zemalja poznatoga već hrvatskoga izvan domovinstva, ali ima ih iz onih, uvjetno rečeno, egzotičnih zemalja, iz Angole, iz Bolivije, iz Venezuele i iz nekih također zemalja za koje nas se mnogi pitaju kako ste došli do tih naših dragih mladih Hrvata. Danas je u tijeku akreditiranje, oni ovdje pristižu gdje će obaviti ove tehničke stvari, podiće opremu i akreditirati se, te će onda nakon toga se zaputiti na trg Bana Josipa Jelačića, a prije toga na misu. To je sigurno jedna ideja vodilja u ovom našem cjelokupnom okruženju, u ovom dijelu. Kada smo ga nazvali cijeli ovaj projekt Jedno srce, sve ove zemlje vodi jedan zajednički nazivnik, a to je da sva ova djeca, iako pripadnici treće i četvrte generacije, iako potpuno rođeni u izvan domovinstvu, dolaze mnogi danas ovdje u studentsko naselje Stjepan Radić i po prvi puta u životu u Hrvatsku. Dakle, oni koji su danas ovdje, ako ih je ovaj projekt oduševio da oni posjete domovinu svojih pradjedova, onda mi kao organizatori doista možemo biti ponosni i evo, što drugo reći nego pozvati sve naše drage Zagrepčane, sve goste koji su prispjeli sa sportašima, jer od njih 800 natjecatelja, tu još ima gotovo 2,5 tisuće njihove rodbine, braće i sestara, da nam se pridruže, da je ulaz na sva borilišta potpuno besplatan, da nas podrže i da domovinska i iseljena Hrvatska čine jedno srce. Nakon akreditacije svi sudionici trećih Hrvatskih svjetskih igara uputili su se na misno slavlje koje je u Zagrebačkoj katedrali predvodio pomoćni biskup zagrebački monsignor Mijel Gorski u zajedništvu sa svećenicima iz inozemstva. Uz mnoštvo mladih na misu su došli predsjednik Sabora Josip Leko i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić.
Nakon mise u katedrali svi sudionici, gosti i uzvanici okupili su se na glavnom gradskom trgu gdje su se svečanim mimohodom predvođeni zagrebačkim mažoretkinjama predstavili svi sudionici Hrvatskih svjetskih igara 2014. Svečanost otvaranja trećih Hrvatskih svjetskih igara na trgu Bana Jelačića otvorio je predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko. Nakon veličanstvenog otvaranja i bogatog programa na trgu, organizator je pripremio druženje za sve sudionike turnira u prostorima Matice iseljenika Hrvatske, gdje se veselilo i družilo do ranih jutarnjih sati. Vrijeme je da vas upoznamo sa sudionicima i sportašima, ali na sportskom polju. U početku vas vodimo u odbojkaški dom na Savi, gdje su susret odigrale naše odbojkašice protiv Argentine. Kristijan nam je otkrio odakle dolazi. Ja dođem iz Argentine, baš Buenos Aires, grad. Vi ste ovdje prvi puta? Ovo mi je treći put u Hrvatskoj. Recite nam malo kakvi su vaši dojmovi, kako ste se snašli ovdje vi i vaša ekipa? Pa super nam je, tek sad ovo je počelo, tako da ono što se tiče baš sport, sad danas krene, tako da to nema puno sa reći, ali drugo kao ekipa već smo se prošetali gradom, nešto smo jeli na piće, na ručak i to, tako da već ekipa je svi skupa složeno i ništa, vidimo naprijed ono što vi, to je ovo športovi. Vaša baka i djed su iz Hrvatske? Da, oni su 4 došli iz Hrvatske u Argentini. Baka iz tatine strane je iz Rijeke, a dida mi je bilo iz Gospića, a od mamine strane baka iz Karlovca i dida iz Buševca, to je selo tu blizu Velike Gorice. Hrvatski teniski savez i Hrvatski teniski savez veterana uključili su se u organizaciju teniskog turnira. Imamo sreću da smo mogli dati podršku Hrvatski teniski savez i zajedno sa Hrvatskim teniskog saveza veterana podršku u organizaciji teniskog dijela turnira. Ja sam ovdje u funkciji direktora turnira teniskog dijela igara i mogu sa zadovoljstvom istaknuti da ima oko 85 učesnika, među kojim kategorije -30, gdje nastupaju i mnogi poznati igrači koji nastupaju na ATP turu kao Raspudić Franjo, na primjer, i drugi koji su visoko plasirani igrači na tim turnirima profesionalnim. Također su tu igračice mlađe od 17 do 18 godina koje nastupaju na ATP juniorskim turnirima, koji će dati posebnu draž turniru gdje će se moći pratiti mnogi kvalitetni mečevi. Hrvatski teniski savez i Hrvatski teniski savez veterana uložili su svoje organizacijske napore da taj događaj prikažu i daju mu dodatnu važnost, tako da su na teniskim terenima mladosti u svojoj režiji kao suport postavili semafore da ide live scoring. Biće suđenje iz stolca koje će dati dodatnu težinu ovom turniru. Nadamo se da će turnir proteći uspješno, da neće vreme i aktualno vreme kako se predviđa omesti, ali smo i našli rezervnu varijantu da se igra u dvorani Nacionalnog teniskog centra u slučaju nepogode.
Košarkaški turnir održao se, a gdje drugdje nego u košarkaškom domu Dražen Petrović. Organizator turnira bio je Košarkaški savez Zagreba, a turnir je okupio veliki broj ekipa. Kapetan ekipe naših iseljenika iz Njemačke nam je rekao nešto o sebi i značaj ovakve manifestacije. A ja dolazim iz Njemačke, iz grada Mannheima i došao sam ovdje na svjetske igre, na natjecanje košarke i... Bavite li se aktivno košarkom u Njemačkoj? Da, to znači nije samo rekreativno, ja igram u klubu u Njemačkoj, već ima 5 godina, košarku već od 11. godine, a i ima već 3 godine i trener sam u našem klubu u Mannheimu. Kakvi su vaši dojmovi organiziranja ovakve manifestacije za okupljanje mladih iseljenika izvan domovine? Mislim da je ovo jedan važan event, ovo nije samo sportski event, nego je to više od sportskog eventa, da se vrate svojoj domovini. Ima i neki koji ovdje nisu nikad bili u životu, a baba ili dedo im dolazi iz Hrvatske i čak i oni dolaze, iako ne znaju hrvatski, ali ipak ima nešto u njima koji vuče njih da se vrate u domovinu. I mislim da je ovaki jedan event vrlo važan za nas Hrvate koje ne živimo u Hrvatskoj, koji smo u inozemstvu. Tako da je to jedan izvrstan event. Turistička zajednica Zagreba je prepoznala ovu manifestaciju i direktno se uključila u organizaciju. Turistička zajednica grada Zagreba prepoznala je značaj u potporu u organizaciji cijele manifestacije. Mi smo za sve sudionike ovog skupa pripremili promotivne materijale. Nažalost, za neke od njih smo ipak bili prisiljeni pripremiti na jezicima zemalja iz kojih dolaze, jer radi se već o 3. i 4. generacijama, tako da neki možda razumiju, ali sigurno ne govore hrvatski i htjeli smo im ipak približiti grad, glavni grad zemlje iz koje su njihovi preci otišli u inozemstvo. Što znači za grad Zagreb i Hrvatsku organizacija ovakvog skupa? Za grad Zagreb i Hrvatsku znači povezivanje domovinske i iseljene Hrvatske, primarno da djeca od kojih su mnogi po prvi puta sada u Hrvatskoj vide od kuda su njihovi korijeni. To je jedan od temeljnih postulata ovog natjecanja, a također je vrlo značajno da se oni međusobno koji žive diljem svijeta, jer na ovom natjecanju ih ima iz 23 države, da se susretnu, da razmijene kontakte, da se međusobno upoznaju i danas sutra da budu na pomoć jedni drugima. Što se može očekivati u budućnosti kao rezultat ove manifestacije? U budućnosti možemo očekivati da svi koji su ovdje bili iz grada Zagreba ponesu lijepe uspomene, jednako tako iz domovine, zato jer će oni osim u Zagrebu boraviti u Vukovaru i još nekim mjestima na obali i svakako to će biti nakon što se vrate i svojim poznatima, od kojih je dobar dio stranaca, budu govorili o Hrvatskoj i Zagrebu, da nam naprave izravnu promidžbu koja je daleko najjača jer je ona od usta do usta. Turnir odbojke na pijesku održao se na Jarunu, a paralelno su igrale ženske i muške ekipe. Ovaj atraktivan sport bio je jako zastupljen na igrama i okupio je veliki broj ekipa koje su uživale na Jarunu u odbojci, suncu i kupanju. Mario nam dolazi iz Nizozemske i upoznao je u Zagrebu puno Hrvata iz svijeta i Hrvatske. Ja dolazim iz Nizozemske, iz Haga. I kakvi su dojmovi iz Zagreba? Prelijep, prelijep.
Kakvi su tvoji dojmovi općenito o ovakvoj manifestaciji okupljanja Hrvata izvan domovine? Pa da pravo kažem, nisam često, prvi put je da sudjelujem u Hrvatskim svjetskim igrama, a ovaj put mi je znači i prelijepo i uživam i družimo se, ne mogu reći da znam kako je inače, ali mi je sada dobro. Jesi se upoznao s nekim? Jesam s raznim Hrvatima iz cijelog svijeta, a i naravno iz Hrvatske. Selimo se na bazen mladosti gdje je održano natjecanje u plivanju. Iz Angole na plivačkom natjecanju vrlo uspješni bili su brat i sestra Marin i Marija. Dobar dan, ja sam Marin Čipčić, došao sam iz Angole, grad Luanda, na svjetske igre u Hrvatsku, u Zagrebu. Posjetili smo puno kolega naših iz Hrvatske šta žive isto daleko, Argentina, Njemačke, svi smo dobri prijatelji, svi smo Hrvati i tako, jako dobro se osjećam. Dobar dan, ja sam Marija Čipčić od Angoli, grad Luandi. Ja sam plivačica, najbolja plivačica u Angoli prsno. Došla sam ovdje od svjetski prvenstvo, baš mi je lijepo ovdje. Organizator Hrvatskih svjetskih igara organizirao je za sve natjecatelje prijavljene na Hrvatske svjetske igre akciju Svi trčimo, koja se održala na zagrebačkom Bundeku. Uz natjecatelje sudjelovali su i drugi rekreativci, sportaši, poznate osobe iz društvenog života, te svi zainteresirani u popularizaciji krosa i trčanja u prirodi. Taekwondo turnir održao se u dvorani Sutinska Vrela i u vrlo kvalitetnim nastupima sportaša uživali su gledatelji i svaki dobar potez nagradili aplauzom. Predstavnik sportaša iz BiH i predsjednik Taekwondo kluba Poskok iz Posušja nam je rekao nešto o svojim dojmovima s ovog natjecanja. Sami dojmovi su odlični, pogotovo otvaranje koje je bilo fenomenalno. Taekwondo je ujedno i najviše predstavnika ima iz Taekwondoa. Dolazi iz 5-6 klubova iz Bosne i Hercegovine, natječu se i u borbama i u formama.
i evo, po dosadašnjim rezultatima su i najuspješniji. Što znači za vas ovako jedno iskustvo i dolazak na ovu manifestaciju? Pa ovo je svakako za nas jedno veliko iskustvo. Taekwondo je po prvi put, znači 3. put se organiziraju igre, Taekwondo je po prvi put jedno veliko iskustvo, jedno lijepo druženje i sigurno ćemo ponijeti puno lijepih uspomena sa ovog okupljanja svih Hrvata. I mislim da bi trebalo samo u buduće još više sportaša učestvovati u ovim igrama. I kadetska rukometna reprezentacija uključila se u Hrvatske svjetske igre. Pa evo, mi smo bili u Delnicama, u fazi smo priprema za kadetsko prvenstvo koje nas čeka u Poljskoj i idealno nam je došlo sad da provjerimo to što smo radili u Delnicama na pripremama ovdje sa reprezentacijama naših Hrvata iz Austrije i iz Bosne. Odigrali smo 2 utakmice. Prvu utakmicu protiv Hrvata iz Bosne smo dobili nešto težak knap rezultatom 7 razlike i evo drugu protiv naših Austrijanaca, zapravo jedno jako lijepo druženje, 2 korisne utakmice za nas koje nam služe u svrhu pripreme za Europsko prvenstvo u Poljskoj. Natjecanje u stolnom tenisu organizirano je u maloj dvorani na Mladosti, a organizatorima sve pohvale za uspješno odrađen turnir koji se odvijao besprijekorno. Natjecatelj iz Švicarske također je zadovoljan turnirom i ovo su mu 3. igre na kojima je sudjelovao. Daniel, vi ste već 3. puta na Hrvatskim svjetskim igrama. Da, tako je. 2006. u Zadru i 10. u Zadru i sam došao napokon ovdje opet u Zagreb 3. put. Odakle nam vi dolazite? Iz Švicarske, podrijeklom, inače iz Hercegovine, a živim u Švicarskoj. Vi ste aktivni igrač? Može se reći da sam aktivan, da. Igram 4. ligu u Švicarskoj, dajem još treninge i tako tipa zadaća što si imao u stolnom tenisu. Da. Ali sada prenosite svoje znanje i iskustvo i na mlađe? Koliko mogu, dajem, uvijek, da. Kakvi su vaši dojmovi sa ovogodišnjih hrvatskih svjetskih igara? Što tiče ovdje u stolnom tenisu, super organizacija, svaka im čast, znaju svoj posao, to se vidi. I inače, imam osjećaj da ima malo manje ljudi nego prošlim igarama i možda to je razlog što je u Zagrebu, nije na moru, u Zadru ili tako. A opet je, lijepo je. Tu su nas dočekali, super su smještaj i klopa je dobra, mislim, bit će uspješno. S obzirom da ste 3. puta na igrama, da li održavate kontakt sa onim prošlim prijateljima s kojima ste se sprijateljili i družili? Da, imam danas kontakt dobar sa igračima. Tada, od 2006. Tu ima ljudi iz BiH, iz Mostara, što se aktivno bavi, ima iz Srbije čak, ima iz Hrvatske neki, a onda imamo, što smo upoznali neke Švicarce tada, što smo se čak i kumovali sad nakon par godina što druženja. Turnir u nogometu osvojila je momčad Janjevo koji su pokazali najkvalitetniji nogomet na turniru i zasluženo osvojili 1. mjesto.
Sa 12 osvojenih medalja, hrvatski plivač iz Njemačke Josip Čulina najuspješniji je sportaš trećih hrvatskih svjetskih igara. Treće hrvatske svjetske igre završene su svečanom podjelom medalja i zabavom u Green Gold klubu, a gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić najavio je sljedeće igre u Zagrebu 2017. godine. Dobro večer svima, ja ću kao i obično biti vrlo kratak. Dragi prijatelji, ja vas sve skupa lijepo pozdravljam. Hvala vam što ste ovih 6 dana proveli u glavnom gradu svih Hrvata. Pozdravljam vas u svoje ime i ime glavnog grada svih Hrvata. Drago mi je da ste ove godine na trećim igrama proveli 6 dana u Zagrebu i veseli me posebno što ću vam biti domaćin 2017. kao što reče ravnatelj, 12 dana u Zagrebu. Vaše 2017. samo dođete da vas Šito organizira i Batarelo, a sve ostalo je naše. I na koncu da parafraziram velikog hrvatskog sina Antuna Gustava Matoša. Dok je iseljene i domovinske Hrvatske, bit će hrvatskog srca i Hrvatske. Živjeli! Na kraju je ravnatelj zahvalio svim sudionicima na dolasku u Zagreb i svima koji su na bilo koji način pomogli u organizaciji ovako velike manifestacije i najavio sljedeće 4. hrvatske svjetske igre 2017. godine. Mi smo ovim projektom, ja uvijek kažem plemenitim projektom, da oduševimo mlade za jedan projekt koji će po prvi puta, ovdje su nam mnogi po prvi puta u Zagrebu, po prvi puta u Hrvatskoj. Koji to projekt, što to može ujediniti Hrvate u islam domovinstvu i ove u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, da se ujedine. Vidite, to je Hrvatski svjetski kongres, to su Hrvatske svjetske igre koje imaju ovu jednu parolu, imaju jedan znak, a to je jedno srce. I mi smo koji živimo vani u svijetu i vi koji ste ovdje, dragi mladi, mi smo jedno srce, jedan narod. I evo vidim već da mi govore da sam duh. Koja ću ja zaključiti. Vidimo se na Hrvatskim svjetskim igrama od toga već 2017. Gradonačelnik je tu, sasvim sigurno će nam reći da smo sada dobro došli. I evo, sve vas skupa pozdravljam, živjeli. Završila je još jedna emisija Školske lige. Gledajte nas i idući tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. Do tada pozdravlja vas ekipa Školske lige.